20 godina od formiranja općine Sapna obilježeno je raznim sportskim, kulturno-umjetničkim i drugim događajima i svečanostima. Centralna svečanost povodom dana općine Sapna održana je u prepunoj općinskoj sali, gdje su se prisutni upoznali sa okolnostima u kojima je nastajala općina Sapna, te sa onim što je urađeno u proteklom periodu i što se planira uraditi u budućnosti. Prije svega želim čestitati svim građanima općine Sapna i svima nama 20. godišnjicu uz želje da nam općina dugo i uspješno potraje. Područje današnje općine Sapna je do 1992. godine egzistiralo kao sastavni dio općine Zvornik. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, dio tadašnje općine Zvornik, odnosno današnja općina Sapna, gdje su formirane civilne i vojne strukture, zahvaljujući građanima i borcima 206. viteške brigade, organizirala se i opstala kao slobodna teritorija, čime su stvoreni uslovi za osnivanje općine Sapna. Stoga se ovom prilikom posebno želim zahvaliti i uputiti čestitke demobilisanim borcima, ratnim vojnim invalidima, te porodicama šehida i poginulih boraca i odati dužno poštovanje svima njima, jer bez njihove hrabrosti i odlučnosti ne bismo danas o svemu ovome mogli govoriti. Nova teritorijalna organizacija Federacije Bosne i Hercegovine 1998. godine, kada je Sapna sa svojom bližom okolinom dobila status općine, omogućila nam je da sami raspolažemo svojom imovinom i prihodima, te da odlučujemo o prioritetima i potrebama svojih građana. Konstituirajuća sjednica prvog saziva općinskog vijeća Sapna, koga su činili vijećnici prijelaznog općinskog vijeća općine Zvornik sa područja koja čine općinu Sapna, održana je 18.3.1998. godine. I ovaj datum odlukom općinskog vijeća obilježava se kao dan općine Sapna. Period nakon završetka agresije na Bosnu i Hercegovinu je period povratka izbjeglih i raseljenih, obnove, rekonstrukcije i stvaranja uslova za bolji život na prostoru općine Sapna. Dame i gospodo, osim što je prilika da se sretnemo i družimo, proslava dana općine je prilika da se sumiraju rezultati i ono što je općinska uprava nastojala ostvariti, da se pokuša nabrojati barem dio onoga što je učinjeno, što se čini ili što se misli učiniti, a sve u cilju stvaranja boljih životnih uslova svih građana općine Sapna. Izuzetno smo ponosni na svojih 20 godina postojanja, razdoblja u kojem smo vodili računa o ravnomjernom, infrastrukturnom i drugom razvoju svakog dijela općine Sapna. Svi dosadašnji načelnici i općinska vijeća dali su za vrijeme svojih mandata veliki doprinos i u ostvarivanju planova i razvoja naše općine. Dozvolite mi da se ukratko prisjetimo ostvarenih projekata i aktivnosti u proteklih, za nas vrlo bitnih i uspješnih 20 godina postojanja. Izgradnja regionalnog puta Kalesija-Sapna, izgradnja dalekovoda Kalesija-Sapna, izgradnja 35 kilovatnog transportstanice i dalekovoda Kalesija-Sapna, izgradnja sistema vodosnadljevanja za najveći dio općine, izgradnja i asfaltiranje lokalne putne infrastrukture, regulacija riječnog korita u centralnom dijelu općine, obnova i izgradnja objekata obrazovanja i kulture, izgradnja sistema kanalizacionih otpadnih voda, izgradnja i obnova vjerskih objekata. Protekle 2017. godine smo nastavili sa aktivnostima na realizaciji značajnih infrastrukturnih i drugih projekata kako bi našim građanima omogućili što kvalitetniji život na našim prostorima. Nastavak izgradnje regionalnog puta Sapna-Rastošnica-Priboj, završetak sportske dvorane čije otvaranje je planirano sredinom ove godine, realizacija projekta regulacije Barnog potoka, projekat sanacije i rekonstrukcije vodovoda za naselje Vitince i dio naselja Goduš, završena rekonstrukcija lokalnog puta Munjača-Šarc, sanacija oštećenog lokalnog puta u mjesnim zajednicama Međiđa i Goduš, završena rekonstrukcija asfaltiranje puta Nezuh-Debelja, igralište. U toku realizacija projekta istražni radovi za dodatne količine pitke vode, početak rekonstrukcije lokalnog puta Sapna-Gaj,
U toku izrada glavnog projekta za izgradnju stambeno-poslovnog objekta u svrhu zatvaranja kolektivnih centara 18 stambenih jedinica, projekat CEB2. Realizacija projekta izgradnje kanalizacionog kolektora Podgajnica, izgradnja projekta tehničke dokumentacije za izgradnju centralnog spomen obilježja, početak radova planiran sredinom ove godine. U toku završna faza realizacije projekta obnove premijera dijela katastarske općine Međeđa, u toku realizacija projekta harmonizacije, odnosno usklađivanje podataka katastra i zemljišne knjige katastarske općine Sapna. Sve nabrojano ne bismo mogli sami realizovati bez pomoći kantonalne i federalne vlade, fondova, fondacija i nevladnih organizacija. Da općina Sapna vodi brigu o potrebama i problemima svojih građana, govori i činjenica o redovnom, možda skromnom, u skladu sa mogućnostima, izdvajanju sredstava najboljim učenicima i studentima, socijalno ugroženim i novorođenim. Svake godine pomažemo jednokratnim pomoćima socijalno ugrožene kategorije, svake godine isplaćujemo stipendije studentima, te učenicima generacije u osnovnoj i srednjoj školi. Tako će biti i u ovoj školskoj, odnosno akademskoj godini. Također, bit će nastavljeno i sa novčanim podsticajima za novorođenu djecu na području naše općine. Ponosni smo na našu osnovnu i srednju školu, kojima općina u skladu sa mogućnostima pomaže u realizaciji mnogih projekata i koje su iznjedrile brojne generacije učenika, od kojih su mnogi vrsni doktori, inženjeri i profesori. Također, javna ustanova Dom zdravlja u skromnim uslovima nastoji adekvatno pružiti zdravstvene usluge i brinuti o zdravlju naših građana. Ovom prilikom bih pohvalio i naša javna preduzeća, javno-komunalno preduzeće, javno preduzeće veterinarsku stanicu, policijsku stanicu i sve ostale institucije na svom profesionalnom radu. Općina je u proteklom periodu ostvarila značajnu saradnju i pružala pomoć islamskoj zajednici, koja i daje veliki doprinos procesu međunacionalnog pomirenja na svim prostorima kroz propovijedanje o nužnosti mira, suživota i tolerancije. Velika hvala i našim sugrađanima na podršci, razumijevanju i sugestijama, vijećnicima općinskog vijeća koji su donosili odluke i druge akte iz svoje nadležnosti, službenicima općine koji su svojim zalaganjem doprinijeli realizaciji navedenih projekata. Pored postignutih rezultata koji su evidentni i vidljivi, sigurno ima i onih stvari sa kojima nismo zadovoljni, a koji sami ne možemo riješiti. Vidljiv problem za našu sredinu je nemogućnost zapošljavanja mladih ljudi, sa kojima ćemo biti suočeni i u budućnosti. Raseljavanje našeg stanovništva, pogotovo mlade populacije, predstavlja veliki problem koji mi kao lokalna zajednica ne možemo riješiti bez pomoći viših nivoa vlasti. Mi kao lokalna zajednica učinit ćemo sve što je u našoj moći da stvorimo ambijent za potencijalne investitore koji će prepoznati našu sredinu za investiranje, izgradnju i otvaranje novih privrednih objekata i zapošljavanja građana općine Sapna. Isto tako očekujemo pomoć od viših nivoa vlasti da kroz sufinansiranje projekata, donošenje zakona omogući brži razvoj novoformiranih i nerazvijenih općina, time i zapošljavanje mladih ljudi. U ovom teškom vremenu svi skupa moramo iznaći snage da nastavimo raditi na daljem razvoju općine Sapna, a sve u korist njenih građana i države Bosne i Hercegovine. U ime svih zaposlenika i u svoje lično ime, svim mojim Sapnjacima koji žive ovdje, ali i širom svijeta, upućujem iskrene čestitke povodom dana općine Sapna, a svima vama se zahvaljujem što ste svojim dolaskom uveličali obilježavanje 20. godišnjice postojanja općine Sapna. Svečanost u Sapni svojim prisustvom uveličali su brojni gosti iz Vance. Među njima su bili predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti Tuzlanskog kantona, koji su obećali da će i u narednom periodu još više posvetiti pažnju Sapni i njenim građanima. Dame i gospodo, izuzetna mi je čast što danas imam priliku da vas sve srdačno pozdravim. U ime vlade Tuzlanskog kantona i svoje lično ime, vama
građanima općine Sapna čestitam 18. mart, rođendan vaše općine. Iako jedna od mlađih općina u području našeg kantona, Sapna je, zahvaljujući trudu, zalaganju vaših načelnika, članova općinskih vijeća, ali prije svega samih građanima, za kratko vrijeme postigla zavidan napredak. Kroz ratne, ali i poratne godine Sapna je postala jasan primjer koliko je uloga svakog pojedinca bitna da bi sistem funkcionisao i da bi se bilježio društveni napredak. A društveni i institucionalni napredak se u ovoj općini itekako vidi. Krenuli ste praktično od nule, od zemlje vaših djedova, bez infrastrukture, samo sa velikom voljom i željom za bolje sutra. Danas ponosno možemo reći da ste to bolje sutra u velikoj mjeri ostvarili. Sve to zasluga je ljudi koji su na čelu Sapne, bez čije vizije i podrške bi razvoj ove rubne općine Tuzlanskog kantona bio znatno sporiji. Tu viziju njihova htijenja mi u vladi Tuzlanskog kantona prepoznajemo i uvijek smo do sada imali na sve vaše razvojne projekte gledali blagonaklono. Imajući u vidu sve što je postignuto, s ponosom kažemo da smo i mi jedan dio svega toga. Analizirajući samo period od posljednje 3 godine, kantonalna vlada je za podršku razvojnim projektima u Sapni izdvojila 4,8 miliona konvertibilnih maraka. 3 miliona izdvojeno za putnu infrastrukturu, 619.000 izdvojeno za podršku poljoprivrednim proizvođačima, više od 1 milion maraka za vodne projekte. Osim ovih cifara koje sam rekao, ono što ohrabruje jeste trend porasta podrške koji Sapna ima sa kantonalnog nivoa vlasti. Tako je 2015. godine Sapna tretirana sa oko 1 milion maraka, 2016. taj iznos bio oko 1,4 miliona, dok je 2017. za podršku projektima u Sapni vlada Tuzlanskog kantona izdvojila oko 1,9 miliona konvertibilnih maraka. Sve to jasno pokazuje našu iskrenost u opredjeljenju da omogućimo ravnomjeran razvoj svih općina u Tuzlanskom kantonu. I pored svih postignutih rezultata, mi još uvijek ne možemo biti zadovoljni stepenom razvoja na kojem se općina danas nalazi. Još uvijek ostaje mnogo prostora za dalji razvoj kako bi se građanima Sapne život učinio lakšim i ugodnijim. Vlada Tuzlanskog kantona se praktično kroz raspodjele sredstava putem raznih javnih poziva zalaže za ujednačen razvoj svim općinama Tuzlanskom kantonu i zato će projekti koji budu kandidirali ove male rubne općine uvijek biti razmatrani s posebnom pažnjom. Rezultati koji su do sada postignuti snažno su poticaj za ostvarenje planova u budućnosti. Na ovaj svečani dan moramo se prisjetiti najhrabrijih ćeri i sinova koji su odbranili ovaj prostor. Na ovaj svečani dan njima odajemo posebno priznanje i zahvalnost. Vlada Tuzlanskog kantona i ja lično smo posebno osjetljivi kad su u pitanju boračke kategorije. Naše opredjeljenje je da za te ljude i članove njihovih porodica uvijek moramo učiniti korak više. Oni su nas zato zadužili i u vladi Tuzlanskog kantona i u meni lično će uvijek imati podršku i partnera. Za kraj, našim današnjim domaćinima i organizatorima se želim zahvaliti na pozivu da pristupim današnjoj svečanoj sjednici, te svim građanima Sapne želim čestitati općinski rođendan. Hvala vam lijepo. Ovom prilikom dodijeljena su i priznanja uspješnim pojedincima i privrednim subjektima. Najveće općinsko priznanje Zlatni grb općine Sapna dobili su Mujo Smajlović i Dževad Hamzić posthumno, te aktuelni predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Senad Alić i federalni ministar za raseljene osobe izbjeglice Edin Ramić. Veliko mi je zadovoljstvo da vas mogu danas poselamiti i pozdraviti u svoje ime i ime Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, čestitati vam vaš dan općine Sapna i vaš rođendan na koji ste i vi kao i mi svi jako ponosni i da smo danas u prilici prisustvovati ovako referatu našeg načelnika općine i vidjeti koliko se brzo razvija općina Sapna i koliko brzo nadoknađuje sve one propuste koje je imala ranijih godina i zaostajala faktički u razvoju u odnosu na neke druge općine kantona. Mi u Vladi Federacije u ovom mandatnom periodu smo prepoznali značaj rubnih općina na području Tuzlanskog kantona koje su pretrpjele značajno stradanje u proteklom ratu i koje su prihvatile sve naše izbjeglice iz Podrinja i dan danas su u situaciji da podržavaju na različite načine procese povratka. Stoga ću iskoristiti priliku da se zahvalim i Vladi Tuzlanskog kantona i premijeru na značaju koji pruža proces održivog povratka na području entiteta Republika Srpska kroz obezbjeđivanje svih oblika pomoći pa i oblika
pružanju primarne sekundarne zdravstvene zaštite koji su za te ljude u RS-u najznačajniji. Mi ćemo kao i do sada nastaviti podržavati općine na području Tuzlanskog kantona kroz različite vidove pomoći i projekte sa federalnog nivoa, a u ovom dijelu koji se tiče resornog ministarstva, raseljenih osoba i izbjeglica, vi ćete kao i do sada imati partnera u realizaciji zajedničkih projekata, infrastrukturnih ili pojedinačnih zahtjeva. Raduje me da ćemo u većini ovih općina krenuti konačno rješavati najugroženiju populaciju, a to su oni ljudi koji su u kolektivnim centrima, i završiti taj projekat ako Bog da do 2020. godine. Nadam se nekoj budućoj, ako Bog da, saradnje, da ćemo se ponovo vidjeti u ovakvom jednom svečanskom ambijentu i na nekim projektima koje zajednički realiziramo. Živim i zdravim. Našim građanima općine Sapnama, gdje god živili, znamo da smo raseljeni širom svijeta, ne samo Europe, širom svijeta. Čestitam 20. godišnjicu od rođenja općine Sapna. Naravno, ja ću se obratiti malo kasnije u ime nagrađeni. Ne mogu da ne kažem da sam zadovoljan kada je premijer Jakup izlagao i nabrao određene projekte i financijska sredstva koja su u ovom mandatnom periodu uložena na prostor opštine Sapna. Isto tako ministar Edin Ramić, federalni ministar kojeg evo i ja želim posebno danas da poselamim. Ali opština kao što je Sapna, koja je nastala od mjesne zajednice prije 20 godina, ovo jako malo, nama treba puno više. Svima kad se ovo pročita, kad to se medijski proprati, kad druge opštine to saznaju, kaže otišlo je u Sapnu previše. Navodno to je takav isti primjer za Teočak ili Kladanj. Ali vjerujte, za ovih 4, 5 ili 6 nerazvijenih opština da je malo i 20 miliona u toku jedne godine da se odobri sredstava ili uloži kolike su potrebe da napravimo grad, da napravimo čaršiju, da uradimo svu komunalnu infrastrukturu, da pripremimo privredni razvoj opštine Sapna. Naravno da ćemo mi, vlada Tuzlanskog kantona, skupština Tuzlanskog kantona, sa danas 10 mojih kolega koji su mogli da se odazovu i da dođu da prostor opštine Sapna, založit ćemo se da sve ono što bude bilo potrebno iznađemo mogućnost i pomognemo opštini Sapna, naravno i svim ostalim opštinama na prostoru Tuzlanskog kantona, zbog našeg programskog cilja ravnomjernog razvoja. Poštovani predsjedavajući, načelniče, vijećnici, ja vam se najiskrenije zahvaljujem što ste mi dodijeli i meni jedinu Ramiću i ove dvije posebno zlatne plakete, najveće priznanje opštine Sapna, svima nama koji smo danas dobili priznanje. Vi ste nas danas odlikovali, ali ste nam dali i zadaću da još više, još snažnije, još jače vodimo borbu kada je u pitanju infrastruktura, programi, projekti i bolji život građana opštine Sapna. Naravno da ćemo mi ove nagrade, ova priznanja opravdati. Svojim sugrađanima još jedanput čestitam dan opštine i hvala vam u ime sviju koji ste nas danas nagradili. Obilježavanje 20. godišnjice od formiranja općine Sapna počelo je turnirom u odbojci na kojem je učešće uzelo 6 ekipa. Turnir je osvojila ekipa Građa Prome Delić, koja je u finalu savladala učenike Mješovite srednje škole Sapna. U sklopu obilježavanja dana općine Sapna, općinski načelnik Sudin Mahmutović upriličio je i prijem za roditelje koji su dobili dijete u protekloj godini. Ovom prilikom načelnik Mahmutović je roditeljima uručio po 100 konvertibilnih maraka, koji predstavljaju simboličnu čestitku roditeljima, a u narednom periodu općina će nastojati obezbijeti više sredstava za ove namjene. Evo, mi smo iskoristili priliku povodom dana općine da podijelimo sreću i radost sa našim majkama, porodiljama. Čestitali smo im i ispunili obećanje i budžetom predviđena sredstva za poticaj novorođenčadi. Još jednom koristim priliku da svim majkama čestitam, da ako Bog da u narednom periodu bude još više djece na našim prostorima, a mi ćemo se truditi da budžetom povećamo ovu stavku i ako Bog da
taj dar bude što veći. Mi smo planirali budžetom 8.000 konvertibilnih maraka, a 63 djece, međutim, evo, danas smo dodijelili za ove koji su tu po 100 konvertibilnih maraka za svako dijete. Roditelji kažu da je ovaj čin općine dokaz da Sapna brine za svoju budućnost, bez obzira na sve probleme sa kojima se susreće. Pa ovo je jako lijep gest od općine Sapna, što znači da vode računa o nama majkama i stvarno je pohvalna ovaj njihov gest. Mi se zahvaljujemo općini Sapna i ovo je jako lijep gest od općine i svakako ćemo ga potrošiti za neke njene potrebe i tako. Ja sam Samira Bilalić-Grahić, u 2017. godini rodila sam djevojčicu, drugu moju djevojčicu Azru, koja trenutno ima 5 mjeseci. Zaista zahvaljujemo se opštini Sapna, ovo je divno što oni rade. Ima li išta ljepše nego posticaj rađanju, posticaj novim životima? Za mene zaista ne postoji ništa ljepše. U kulturno-umjetničkom programu upriličeno je druženje u Sevdalinku. Najljepše tradicionalne bosansko-hercegovačke pjesme prisutnima su izvodili mladi interpretatori Sevdalinke sa prostora Sapne, a specijalni gost je bio nadaleko poznati izvođač Sevdaha Safet Dedajić. Neko tiho ulicom pjevuči. Oh,
Bavile, ko zna, zna.